Joj, ovisnost, obsesija, da. Pa jesam, znaš, ono, scrollaš i lajkaš. Usisavanje. Ljubav. Jer sam uvijek primijećena, jer me uvijek pohvale, kako imam lijepu kosu. I nemam treće. Cvike. Mojito, navečer. Voda, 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 šalim se, voda. Knjigu, lampu, naočale za vid, gumicu za kosu, maramice. Pozitivan. Čuj, strijelac sam u podznaku blizanac. Kažu da nakon 30. prevladava podznak. Taj strijelac mi je bio draži, ali mislim da ga je malo izgurao ovaj blizanac. A ako je u hladu, onda mogu cijeli dan. Pa tri. S toplim mlijekom. Prijatelj, Luka Nižetić. Tuga nad dalekom, dalekom prošlošću. Ovaj tu, crni, talentirani gej. Flamingo, normalno. Luftić je tako out. Kažu da se želje ne smiju otkrivati jer se onda neće ispuniti. Kako sam se izvukla. Jedan put mi je Filip Ševagović napisao pjesmu. I još neko, ali ne mogu se sjetiti ko majku mu. Ne znam, ali pisali su mi pjesme.